Evo ga, sad smijem skinuti masku. Za početak hvala od srca Vanji za ovaj simpozij koji nam je itekako potreban. U njemu dijelimo vlastita iskustva, nekakva tuđa razmišljanja i ponajprije vlastite razmišljanja i neke projekcije stvarnih iskustava iz kliničkog rada. Svi skupa imamo jako malo, ali samo na ovakvim skupovima i ovakvim pristupom možemo zajednički doći do nekih konkretnih rješenja, nadam se u skoroj budućnosti. Hvala Vanji za ovaj tračak normalnog što sam mogla nakon placa svratiti na predavanje i vidjeti, drage kolege, to je uistinu jedno lijepo iskustvo, ova u svakom slučaju posebna vremena. Kada govorimo o COVID-19 kao bolesti i neuromuskularnim bolestima, stvari nisu jednostavne. Zbog toga što nerijetko se preklapaju situacije u kojima COVID može uzrokovati neku de novo neuromuskularnu bolest. S druge strane, COVID može svojom patofiziologijom razotkriti od ranije prisutnu, neprepoznatu, nedijagnosticiranu neuromuskularnu bolest, a isto tako COVID-19 mogu dobiti različite osobe oboljele od različitih neuromuskularnih stečenih ili nasljednih bolesti. Ovo je kratki podsjetnik i pregled tablica koju sam napravila za jednu prigodu za one koji se ne bave neko vrijeme već neuromuskularnim bolestima, samo da ilustriram koji je to spektar o kojem govorimo. Kako je COVID-19 primarno naravno infektivna, sekundarno imunološki vrlo zanimljiva bolest, važno je napomenuti da se periferni živčani sustav sastoji od cijelog spektra najrazličitijih antigena koji mogu u različitim fazama post-COVID sindroma ili akutne COVID infekcije biti cilj različitih autoimunih reakcija. Dakle, neuromuskularne bolesti to je uistinu veliki spektar od par tisuća bolesti ako te nozološke entitete definiramo po genetskoj njihovoj podlozi i specifičnoj patofiziologiji, ali anatomski nekako podijeljene možemo ih podijeliti na neuropatije, neuronopatije, bolesti neuromuskularne spojnice i naravno na koncu miopatije, odnosno bolesti poprično prugastih, nerijetko udružene i sa srčanim mišićem. U bilo kojoj od tih skupina postoje stotine bolesti koje mogu biti nasljedne, mogu biti stečene i u onom trenutku kada se dogodi COVID-19 bolest, bilo koja od tih bolesti koje su od ranije postojale mogu promijeniti svoju kliničku prezentaciju, biti de novo otkrivene, a neke od njih, ali u svim ovim anatomskim regijama, mogu biti i primarno uzrokovane SARS-CoV-2 infekcijom. Znači, taj virus može pogoditi doslovno periferni živčani sustav u bilo kojoj njegovoj anatomskoj razini, od motoričkih neurona, posebno stanica dorzalnih senzornih ganglija koje su inače osjetljive za različite viruse poput HIV-a, hepatitisa i ovih primarno neurotropnih virusa, periferni živac po aksionalnom demilinizacijskom tipu, neuromuskularnu spojnicu uzrokujući de novo autoimune neuromuskularne bolesti s patofiziološkim sjelom na neuromuskularnoj spojnici, prije svega miasteniju gravis i naravno, ali vrlo zanimljive po ovim izvješćima u zadnjih godinu dana, vrlo zanimljive lokalizirane fokalne oblike miozitisa. Kada bi mogli nekako reći što nas nekako najviše zanima u svemu ovome što nas je zateklo, pa zanima nas jako puno toga. Vjerojatno prvo pitanje dijelimo s kolegama koji se bave multiplom sklerozom, odnosno autoimunim bolestima središnjeg živčanog sustava, a to je na koji način njihova prethodna imunomodulacijska imunosupresivna terapija određuje, determinira, mijenja, ublažava, povećava neke rizike ako te osobe obole od COVID-19 bolesti. Potom preporuke za mehaničku ventilaciju. Taj problem je pred nama zbog toga što nemali broj osoba oboljelih od kroničnih, nerijetko i nasljednih neuromuskularnih bolesti ima potrebu za nekim oblikom pomoći u ventilaciji i pitanje je kod tih osoba kako ih ventilirati, za to nemamo smjernica i u biti po izvješćima koje nalazimo u literaturi snalazimo se, odnosno naši kolege kao što su Marija i docent Kutleša, kad dobiju takve intenzivne bolesnike snalaze se vjerojatno u skladu sa njihovom kliničkom slikom i običajnim kliničkim parametrima. Međutim, za naše bolesnike recimo poznato je da ne smiju dobivati kisik, pogotovo ne u velikom protoku, zato što primarno neuromuskularnu bolest i njenu respiracijsku poteškoću to može pogoršati. Pitanje za koje nemamo smjernice, ali se nekako nosimo kliničkom logikom, a to je da je rizik oboljevanja od COVID-19 za bolesnika s neuromuskularnom bolešću i komplikacije tog oboljevanja značajno nadmašuju potencijalne komplikacije cijepljenja i mi bolesnike savjetujemo sa kroničnim autoimunim neuromuskularnim bolestima, prije svega miastenijom gravis i kroničnom inflamatornom demilinizacijskom polineuropatijom da se cijepe. Međutim, smjernice za to službene još uvijek nemamo.
Pitanje je također koje novonastale neuromuskularne bolesti i u kojem periodu od oboljevanja i preboljevanja, što god da to značilo, COVID-19 bolesti, možemo povezati, odnosno pripisati toj bolesti. I naravno, zadnje pitanje povezano s ovim prvim, u kojoj mjeri bilo koja terapija koju dajemo, i ne samo imunomodulacijska, čak i neka terapija koju dajemo za nasljedne neuromuskularne bolesti kao što su risdiplam ili nusinersen, vidjet ćete kasnije, mogu djelovati protektivno kao i sama bolest, odnosno spinalna mišićna atrofija i njena genetska mutacija mogu djelovati protektivno na naše bolesnike. S aspekta nekakvog s osnove neuromuskularnih bolesti od ovih nekakvih najvećih definiranih znanstvenih neuroloških COVID interesa, definitivno nas najviše zanima kako se događa, a događa se retrogradno putovanje virusa duž, odnosno uz aksone perifernih živaca i naravno jedna situacija vrlo zanimljiva, da kako kod gripe očekujemo Guillain-Barré, kod različitih infektivnih bolesti očekujemo Guillain-Barré, on se događa i to je jedna dobro poznata komplikacija infektivnih bolesti. Međutim, zanimljivo je da kod SARS-CoV-2 infekcije, bez obzira na njezinu težinu koja je u mnogim aspektima neusporediva sa težinom drugih nekih infekcija, odnosno zaraznih bolesti, učestalost niti težina Guillain-Barré sindroma po izvješćima nije značajno češća, čak što više čini se nešto rjeđe ako se usporede naravno relativni brojevi. Kada gledamo kako virus ulazi u središnji živčani sustav, to je vrlo rano postalo poznato, prije svega zbog tog ranog i vrlo specifičnog simptoma anosmije. Međutim, kako ulazi u periferni živčani sustav, što se s virusom događa u stanicama dorzalnih ganglija, što se s virusom događa u stanicama poprično prugastih mišića i kako on putuje, a putuje duž perifernih živaca, čak i na razini kralježnične moždine, preskače sinapsu, ulazi u središnji živčani sustav. To su fenomeni koji su tek dijelom poznati, ali definitivno klinički do sada iskustveno viđeni i potvrđeni. Kada govorimo o neuromuskularnim komplikacijama, smjernice nemamo, međutim imamo kontinuirana izvješća i ta izvješća su bitno različita ako usporedimo izvješća iz 4. mjeseca prošle godine i recimo izvješća iz siječnja ove godine. U 4. mjesecu prošle godine, tu su sa strane neke ilustracije čovječanstva suočenog s novom epidemijom, u principu smo se bojali dvije stvari. Bojali smo se Guillain-Barréa, mislili smo bit će ga jako puno, bit će jako težak i bojali smo se što kada osobe oboljele od miasthenije gravis dobiju COVID, kako će one se nositi s ovom bolešću i da li će ova bolest u tim vulnerabilnim neuromuskularnim respiratornim bolesnicima bi izazvati nekakve dodatne komplikacije ili rizike. Također iz tog vremena pokušalo se što ranije doći do ideje kako bi se liječilo, zbrinjavalo i prije svega naravno zaštitilo osobe oboljele od miasthenije gravis, nešto rijeđe naravno jer to značajno rijeđe bolest Lambert-Eaton miasteničnog sindroma, ali i nekih drugih neuromuskularnih bolesti i te rane nekakve epidemiološke mjere nisu bile različite od onih koji su vrijedile za opću populaciju, naravno uz dodatne preporuke koje smo mi poštivali primajući sve takve bolesnike u bolnicu, pa i do te mjere da smo neke terapije kao recimo primjenu nusinersena zaustavili na par mjeseci zbog povećanog rizika oboljevanja tih bolesnika ako dođu u hospitalne uvjete. Vrlo rano se primijetilo, suočeno sa COVID-19 bolešću, da osobe s miasthenijom gravis dakako mogu dobiti i ovu infekciju, dakako mogu dobiti teški oblik bolesti i pneumoniju. Ono što je bilo nekako spasonosno u tom trenutku, što smo od ranije znali da je intravenska primjena imunoglobulina dobra kao prevencija miastenične krize, kao liječenje miastenične krize u rijetkim situacijama, pogotovo mask pozitivne miastenije i kao oblik održavanja terapije i nekako je to bio presjek liječenja COVID-a i miastenije gravis, tako da se vrlo rano odlučilo ako osoba sa miastenijom gravis ima prijeteću miasteničnu krizu ili dobije COVID-19 infekciju, da su imunoglobulini dobar terapijski odabir. Kada se pogledaju neke druge neuromuskularne bolesti, terapije koje ti bolesnici dobivaju, pa i kod nas na klinici, jedina terapija koju smo ovih godinu dana bili obustavili, i to zbog tehničkih, odnosno epidemioloških razloga da smanjimo rizike oboljevanja naših bolesnika i njihove pratnje koji dolaze u bolnicu, to je intratekalna primjena nusinersena. Sva druga za osobe oboljele od spinalne mišićne atrofije. Sva druga terapija, pa uključujući i risdiplam u peroralnoj primjeni za spinalnu mišićnu atrofiju, sve je teklo redovno. Nastojali smo jedno kratko vrijeme, ali to nema veze sa COVID-om, zbog potresa
u dnevnoj bolnici smo bili prekinuli na kratko davanje imunoglobulina. Sve drugo vrijeme, sva terapija za neuromuskularne bolesti išla je redovito. U par navrata smo morali odgoditi postavljanje pega ili niva, ali kažem, to je bilo zbog tehničko-epidemioloških razloga, a ne zbog patofiziologije ili kolizije terapije bolesti sa samom COVID-19 bolešću. Kada gledamo neuromuskularne bolesnike, slojeviti su rizici kod oboljevanja, u slučaju oboljevanja od COVID-19 bolesti. Naravno, prvo postoji mogućnost da neko dobije neuromuskularnu bolest, kao što smo rekli, Guillain-Barré, vrlo zanimljive, pogotovo vidjet ćete nešto kasnije, paraspinalni fokalni oblik miozitisa. I taj neki Guillain-Barré može biti akutni početak nekakve critical illness neuropatije. Međutim, postoji mogućnosti, to je do sad opisano u više slučajeva, da COVID-19 demaskira od ranije prisutnu neku neuromuskularnu neprepoznatu bolest. Postoji i rizici liječenja COVID-19 koji mogu uzrokovati toksične neuromuskularne bolesti. Na primjer, kortikosteroidi mogu uzrokovati miopatiju, remdesivir de facto može kao i neki lijekovi za HIV ili hepatitis C napraviti mitohondrijsku miopatiju zato što u nekim segmentima blokira beta-oksidaciju mitohondriju, de facto izgladnjuje stanicu i na taj način konačnici radi senzornu ganglionopatiju i toksičnu miopatiju. Znači, stvari su tu vrlo slojevite. Nerijetko se bolest dogodi u nekoga koji od ranije ima neuromuskularnu bolest i neku specifičnu terapiju i onda sve to zajedno daje jedan rezultat koji nas ponekad iznenadi, ali evo ovakvi skupovi služe tome između ostalog da naučimo predviđati takve situacije. Svi govorimo o Guillain-Barréu, međutim po izvješćima koje imamo Guillain-Barré nije nikako jedina, a izgleda ni dominantno najčešća komplikacija COVID-19, pa tako sve više izvješća o miasteni gravis de novo nastaloj uzrokovanoj COVID-19, potom polimiozitis i definitivno neki oblici sindroma preeksitabilnosti, neke autoimuni oblici neuromiotonije i drugo. Ono što je zanimljivo reći za miozitis, koji se nerijetko zamijeni sa kroničnim umorom nakon covida, to je fokalni paraspinalni miozitis zbog kojeg ljudima pada glava prema naprijed, ne mogu stajati, ne mogu se ustati. Znači oni nekako svi imaju sličnu distribuciju miopatije kao Pompeova bolest. Znači paraspinalno, paranuhalno i to je najčešće izgleda neuromuskularni neprepoznati simptom, odnosno nedovoljno dijagnosticiran i podcijenjen nakon COVID-19 infekcije. Ono čega smo se jako bojali, kao što sam rekla par puta, i obustavili smo davanje nusinersena neko vrijeme u strahu da ne zarazimo u bolnici naše bolesnike koji imaju spinalnu mišićnu atrofiju, pokazalo se u principu da i nije tako veliki rizik za njih. U našem malom uzorku mi u našem centru imamo 51 odraslog bolesnika oboljelog spinalne mišićne atrofije, ali u našem malom uzorku svi koji su imali COVID-19, svi su ga u kućnim uvjetima preboljeli kao blaži oblik bolesti i mi smo bili zbog toga jako sretni i veselili smo se toj slučajnosti. Međutim, nedavno je izašao članak u kojem je pokazalo da upravo ta njihova individualna specifičnost i mutacija gena za sintezu survival motor neuron proteina koji je ubikvitaran i prisutan u svim stanicama u tijelu, ne samo motoričkim neuronima, izgleda ima protektivni čimbenik u slučaju da oni dobiju COVID-19 i da je to jedan od razloga zašto ovi ljudi koji imaju tešku, potencijalno po život opasnu neuromuskularnu bolest u stvari imaju i tu neku varijantu koja ih čini, mogli bi reći, otpornijima na COVID-19. Kada se gledaju rizici za pojedine bolesti, ono što je vrlo važno za reći je da oboljevanje od COVID-19, pa i ova pandemija po sebi, sa svim svojim nekakvim višeslojnim multidimenzionalnim nekakvim licima, ne radi značajan dodatan rizik za osobe oboljele od neuromuskularnih bolesti. Što to znači? To znači ako imate pacijenta sa ALS-om, njegov rizik oboljevanja je jednak kao i za ostatak populacije, čak i manje ako je epidemiološki relativno izoliran. Međutim, sva terapija koju dobiva može dobivati dalje. Sve što ste s njim planirali raditi, radite i dalje i nema apsolutno nijednog lijeka kojeg bi trebalo ukinuti tim bolesnicima, uskratiti ili nekog postupka koji bi mogao biti ugrožen ako oni obole od ove bolesti. Naravno, opet kažem, zbog tehničkih, epidemioloških razloga za te bolesnike, pogotovo u jeku epidemije, vrlo je vjerojatan i treći val, vidjet ćemo što će biti sa svime ovime, da ćemo opet zaustaviti dolazak tih bolesnika u bolnicu na tjedan, 2, 3, koliko bude trebalo. Ali evo, mi smo sad otvorili, što bi se reklo, vrata i tjedno imamo po 7 aplikacija nusinersena. Ovo smo doživjeli kao nekakav epidemiološki honeymoon, ko zna kako će biti, pa sad smo sve bolesnike pozvali ova 2-3 tjedna da dođu. Ali kažem, to su tehnički razlozi, patofiziologija njihove bolesti, lijekovi koji dobivaju nikako nisu razlog u slučaju oboljevanja ili epidemije da budu obustavljeni ili da
im je promijenjena doza ili bilo što drugo. Ono što čini dodatne rizike za vaše bolesnike je upravo ono što je dodatni rizik za bilo koga u općoj populaciji. Od adipoziteta, hipertenzije, dijabetesa i drugih. Znači nema nekog specifičnog rizika, straha ili nekakvog možda načina ili poriva da odustanete ili obustavite ili smanjite oblik liječenja neuromuskularnih bolesti zbog ove epidemije. Ono što treba nastojati smanjiti, evo baš smo sad i Vanja i ja pričale, treba ohrabriti ljude i svi su danas poprilično pismeni i elektronski pismeni naši bolesnici, da nekakve redovite kontrole, nekakve stvari koje se mogu obaviti u online obliku, mailom, telefonom, WhatsApp, videokolom, pa i pacijenti se već naveliko služe i Zoomom i svim ovim platformima da obavimo nekako u online obliku i to je razlog zašto smo na stranici naše bolnice stavili upute za sve neurološke bolesnike kome se mogu i na koji način u elektronskom obliku javiti ako ne mogu doći ili ako u datom trenutku opet možda ne budu mogli ili trebali dolaziti u naše bolničke ustanove. Epidemija nije utjecala samo na neuromuskularne bolesti, nije utjecala na sve ovo o čemu smo do sada govorili, utjecala je, kao što vidite evo i po ovom Vanjenom primjeru, na edukaciju u doba epidemije, to se dogodilo i neuromuskularnim bolestima. Mi smo uspjeli od 1.5. prošle godine do sada organizirati 9 radionica iz neuromuskularnih bolesti na kojima je uistinu bilo jako, jako puno sudionika. Moram reći, neki od njih vjerojatno ne bi došli da je to bilo uživo, ali evo, vjerojatno su se svi uželili ovakvih simpozija u non-elektronskom obliku, pa evo ga, bit će i toga. U tom duhu, evo, koristim ovu priliku i najaviti naš sljedeći tečaj iz neuromuskularnih bolesti, 14. već tradicionalni, on će ići u online obliku, međutim priručnik koji ćemo tiskati uz njega biti će u klasičnom papirnatom obliku i slaćemo ga svima na kućne adrese, uspjeli smo to organizirati, znači 26.3. I za kraj da ulovim neku ovakvu zlatnu ribicu i da me pita, ajde postavi mi neka pitanja iz neuromuskularnih bolesti COVID-a, šta bih ja pitala zlatnu ribicu. Pa pitala bi definitivno prvo za cijepljenje i kako pratiti odgovor učinka na cijepljenje kod ljudi koji su na dugotrajnoj imunomodulacijskoj terapiji, kako to valorizirati, do koje mjere uopće taj titar protutijela nama nešto govori o imunosti te osobe na bilo koji, pa u ovom slučaju na SARS-CoV-2 virus. Pitala bi tu zlatnu ribicu definitivno što sa ovim toksičnim miopatijama i neuropatija kad imamo bolesnika recimo s teškim oblikom COVID-a koji razvije polimiozitis, odnosno tešku miopatiju i na biopsiji dobijemo zgužvane promijenjene mitohondrije koje mogu biti posljedica i toksičnog djelovanja remdesivira i autoimunosti, kako da to razlikujemo, jer jednima možda treba lijek ostaviti, drugima treba maknuti. Recimo to bi definitivno pitala zlatnu ribicu. Pitala bi je kako da dijagnosticiram i pratim paraspinalni miozitis i kako da ga razlikujemo od nekih drugih miozitisa, jer izgleda će on biti dosta specifičan za COVID. I ono što me možda najviše još zanima od svega je u biti do koje mjere, sve to malo maštanje o COVID-u, ali do koje mjere recimo kao što je to spinalna mišićna atrofija, različitost među pojedinim nasljednim neuromuskularnim bolestima u odgovoru na ovu infekciju možda pruža nama uvid i u nekakve fiziološke interindividualne različitosti i možemo li stoga nešto naučiti možda u fokusiranju na nekakve vulnerabilne skupine u općoj zdravoj populaciji, odnosno prepoznat koji među nama na koji način su možda predisponirani za neki teži, odnosno imaju sreće pa će dobiti možda neki lakši oblik. Jer vrlo je zanimljiv ovaj rezultat da su ljudi sa spinalnom mišićnom atrofijom zbog smanjene koncentracije survival motor neuron proteina de facto poprilično otporni, odnosno ne dobivaju teški oblik COVID-a. I naravno umor. Što s umorom? Takvi bolesnici nerijetko dođu na EMG, neki od njih imaju miozitis, većina njih nema miozitis i mislim da je to recimo jedan simptom gdje mora zajedno surađivati središnji periferni živčani sustav, odnosno neurolozi koji se bave i jednim i drugim, jer jedno tako ćemo doći do pravog odgovora na ovaj vrlo česti simptom koji se mjesecima vuče nakon bolesti. Za kraj, naravno ovdje sam stavila samo fotografiju Dubrave, ali definitivno i od srca duboko iskreno zahvaljujem kolegama, ja kako kažemo to sa zarazne iz Dubrave, na svemu što su učinili za sve nas,
a posebno naravno za neuromuskularne bolesnike. Kažem, kolege u Dubravi su nam liječili sve bolesnike s mijastenijom koji su dobili COVID, sve bolesnike sa CIDP-om koji su dobili COVID. Uistinu su nam učinili jako puno i hvala im od srca na tome svemu što su nam učinili za naše bolesnike. I veliki pozdrav od cijelog neuromuskularnog tima, cijelom timu Vinogradske, svima koji slušaju, a posebno Vanji koja je ovo organizirala. Evo, hvala svima. Ermina, hvala ti na predivnom predavanju. S obzirom da smo mi naravno i na Fejsu, tako da sam čitala u međuvremenu komentare gdje su ljudi oduševljeni sa tvojim predavanjima, što smo navikli, nismo ni očekivali ništa drugo. Ono što si lijepo rekla, našli ste se i vi neuromuskularci u velikim problemima. Mislim da će biti. Ja sad imam jednu pacijenticu koja mi je slučajnošću, naime, Primarius Supanci i ja imamo post-covid neurološku ambulantu petkom i došla mi je slučajnošću jedna gospođa, zamoljena sam od kolege, da ima nekakve otrnulosti, cervikobrahijalni sindrom, ali koji baš ne reagira ni na kortiće, ni na ništa što ortopedi daju u svojoj terapiji i da li bi je mogla pogledati. Naravno, kad mi se žena dignula, ataksija, ne može hodati, ne može ništa, primimo je, na kraju povišeni proteini i dogovorili smo se, docent Kutleša i ja, prošli vikend, ja sam bila dežurna, krenuli smo sa imunoglobulinima, međutim nama gospođa nije dobro. I sad, to je ono pitanje da li ćemo mi samo imati jednu poremećaj, to recimo, ajmo uzeti ga kao Guillain-Barré, ili će se u tome još nekoliko imunoloških, ovo što si rekla, ljudi su dobili, inače, naravno žena ima COVID, pa prije 2 mjeseca, da li će to biti posljedica terapije, da li će ona možda još nekakav encefalitis imati, da li će ona, ne znam koliko drugih stvari u kojem ćemo se svi u svakodnevnom radu jako puno susretati. Ovo je jako dobro pitanje glede Guillain-Barréa. Znači, nemamo smjernice. Općenito za Guillain-Barré vrijedi da su imunoglobulini i plazmafereza jednako učinkoviti. Ako se daju zajedno na velikom uzorku nisu učinkoviti i kortikosteroidi ne djeluju. To je ono s Cochrane baze podataka što je ono kao... Međutim, uvijek ima međutim. Izgleda da je ovaj Guillain-Barré kad se dogodi, on nije značajno češći nego što bi se očekivalo za druge infektivne bolesti, ali izgleda da je tvrdokorniji. I nekako je neslužbena preporuka koju će, nadam se, poslati službena, a to je kad god se može da se prvo ide sa plazmaferezom. Zašto? Zato jer se može kod ovih ljudi očekivati prolongirani, onaj subakutni inflamatorna demonizacijska polineuropatija, ono nešto što je između Guillain-Barréa i CIDP-a. I kad se napravi prvo plazmafereza, recimo 5 postupaka, onda se nakon toga mogu dati imunoglobulini. Nakon imunoglobulina u principu ne bi trebala se raditi naravno plazmafereza, a nije pametno dodatno povećavati imunoglobuline, što inače radimo nekad jer bolest po sebi povećava koagulabilnost i onda ako mi u tom kroničnom tijeku još damo jako puno, ne znam, recimo 130% ukupne doze imunoglobulina, možemo, pokazalo se, izazvati različite trombotske evente, što je i za očekivati. Tako da je nekako, ako je Guillain-Barré nakon COVID-a, uvijek je bolje prvo početi s plazmaferezom jer imate lufta za imunoglobuline. Kad se s njima počne, ako ne bude pacijent bolje, onda čak ono kao što i svi radimo poravno sa tim akutnim neuroimunopatijama, onda damo i kortikosteroide. A što misliš sada o imunosupresivu poslije toga? Pa gle, ovako, što se tiče imunosupresiva, oni nisu nikad zaživjeli kod kroničnih ni kod akutnih neuroimunopatija kao terapija po smjernicama. Ako ćemo se držati, ajmo preslikati ono što imamo na COVID, ali mislim da smo već zaključili da to ne funkcionira, da to ne funkcionira. Znači, vrijedi pokušati. Kao što su recimo i kod rezistentnih oblika CIDP-a pokušavani različiti imunosupresivi, ne znam, do ekulizumaba. Međutim, ono što je u smjernicama za te klasične oblike tih neuromuskularnih bolesti izgleda neće, kao što je ni slučaj kod glavobolje, kao što je slučaj kod encefalitisa ili epilepsije, izgleda biti u potpunosti nešto što se može naprosto preslikati na post-covid. Mislim da to neće ići. Upravo zbog ovog što si ti rekla, zato što je to virus drugačiji od drugih, što je imunološki odgovor na njega drugačiji od drugih i ono što je najvažnije, ti teški oblici koji su to dobili, vjerojatno su dobili neku terapiju koja je to mogla malo isto s razine s osnove perifernog živčanog sustava promijeniti. Tako da je bolje si ostavljati uvijek lufta u terapiji i ne očekivati baš da će od prve sve uspjeti. Tako bi to rekla.
Evo, hvala ti što si spomenula naše kolege iz Dubrave. Nažalost, mi smo navikli da je naš treći kolega s godine, profesor Silvio Bašić, uvijek s nama. On vas sve lijepo pozdravlja, ali nažalost on ima toliko obaveza da jednostavno ne može se ni uključiti da nas pozdravi, ali jedan od razloga zašto tako dobro smo imali suradnju sa neurologijom, mislim da je upravo to što je naš sad već državni funkcioner, ono što se kaže, koji je zauzet sa brojnim već državničkim poslovima, ali uvijek s nama i evo ja vam i njegove pozdrave šaljem.